Crkva. Crkva je zajednica Isusovih vjernika, kuća Božja. Crkvu odlazimo kako bi slavili Euharistiju i družili se s Isusom. Također, u crkvi se molimo, povjeravamo Bogu svoje brige, ali mu i zahvaljujemo na svemu što imamo. Crkvu vodi svećenik. Mete koje vidite na slici jako su važni u crkvi. To su kalež, plitica, cibori, kadionica, mitra, ampulice, ambon, krstionica, misal, oltar, pokaznica i raspelo. Odlazimo kako bi slavili svetu misu. Na slici vidimo glavne dijelove svete mise. Video možete zaustaviti kako bi pozorno promotrili sliku. Isus nas poziva u crkvu.